Pozdrav dragi fanovi grada Zadra, evo me ovdje na ovome brdašcu, ovdje u parku koji je ujedno i botanički vrt, a zove se Perivoj kraljice Jelene Medijevke. Ta žena je živjela u 10. stoljeću i ona nema neke veze sa ovim parkom koji je napravljen u 19. stoljeću, 1800 i neka, znači niti 200 godina. Park je napravio ili je pak park napravljen u njegovo ime, izvjesni gospodin po imenu Ludwig von Velden, a taj je bio visoko pozicionirani časnik u austrijskoj carskoj vojsci, a ujedno je bio i guverner Kraljevine Dalmacije u to doba, koja je bila Crown Land, odnosno pod krunom Austrije. Guverner, znači koji je odgovarao kruni u Vijeni, u Beču. A nakon von Veldena, guverner Dalmacije, Kraljevine Dalmacije, to su ona tri žuta lava na plavom štitu, je bio glavom i bradom Ban Jelačić, kojega svi znate. I Zadar je bio glavni grad Kraljevine Dalmacije u to doba. Inače, ovaj von Velden je bio botaničar. I navodno je 20.000 vrsta obradio, ne znam, utvrdio taksonomiju ili šta ti već uz to ide u toj botanici. I ovdje vidimo jako puno raznolikog drveća, grmlja i drugog bilja. Znači, jako jedno fino mjesto o kojem ja baš i nisam puno znao do nedavno kad sam počeo to malo čitati. Vidite, vi kad pitate prosječnoga tu Zadranina, on će zasigurno znati da je Zadar bio pod Talijanima. Ali ovo je nešto dalja povijest, znači prije Prvog svjetskog rata, znači negdje u 1800, ne znam, 48. pa do Prvog svjetskog rata. U to doba su bile neke turbulencije u austrijskom carstvu, nekakve neuspjele revolucije u kojima je ovaj Ban Jelačić sudjelovao aktivno braneći austrijsku krunu u ratu sa Mađarima. Pa nisam ni znao da je taj čovječe do Budimpešte išao u rat. Ako ga vidite na slici, vidite on nosi onaj bijelo-crveni kaput vojni, ordenje i onaj plašt. On je baš bio ono velika njuška u tom austrijskom carstvu. Ipak su ovi Mađari izvojevali tu austro-ugarsku nagodbu, a onda mi s njima tu hrvatsko-ugarsku. Kažu da te revolucije nisu počele isključivo iz razloga što su pojedine nacije tražile više autonomije unutar carstva, jer je počeo ustanak i u samom Beču, a kojeg je Jelačić isto tako pomogao ugušiti. Te monarhije, znači kraljevine, carevine, barem u tom središnjem dijelu Europe i istočnom, doživjele svoj kolaps. Pa je nastao iz toga kasnije i fašizam i komunizam. A ujedno u to neko vrijeme je javila se i ta ilirska ideja južnoslavenska. Pa znači nakon Prvog svjetskog rata je stvorena prva Jugoslavija, nakon drugoga i druga.
Ova prva je bila kraljevina, monarhija, druga je bila Titova, socijalistička. I vidimo sada ta ideja ne postoji više praktički. Južni Sloveni, iako govore istim jezikom, nisu uspjeli naći zajednički jezik. I dogodilo se puno zla tu i eto, sa stanovišta pojedinca, svi mi bi volili da je, ne znam, Hrvatska neovisna u svakom smislu, ali to je nemoguće. Pazi, geopolitički utjecaj postoje i to osjeća svaki pojedinac u svakom kutku planeta. I to ne možete izbjeći. Znači, imaš bliže i udaljenije centre moći i oni djeluju. Imaju sfere svoga utjecaja. Sviđalo se to tebi ili ne? Jučer je bilo, noćas u stvari jutros, kiše, pa je možda more malo zahladilo, tako da su ljudi odlučili da dođu u grad. Znači, ovo lagano zahlađenje je potaklo turiste da napuste plaže i sliju se u grad. Tako da je gužva ovdje u starom gradu na poluotoku, pa i u ovome parku, a isto tako i gore u Supernovoj shopping centru. Inače, interes za grad Zadar kao turističku destinaciju raste iz godine u godinu i valjda će se taj trend nastaviti u doglednu budućnost. I to je dobro sa stanovišta neke zarade od turizma. Međutim, to isto tako može dovesti do povećanja troškova življenja ovdje u gradu. Znači, rastu cijene nekretnina i svega drugoga, jer zbog velike potražnje. I ako naše plaće ne budu pratile taj trend, bit će tu i nekih problema, ali eto, nadamo se najboljem mogućem ishodu. Ako ti se sviđa ovaj video, pretplati se na moj kanal. To ništa te neće koštati. To je besplatno. Badava, džabe.